Od kud ste, dečki? Bavore. Vojnikinje, vojnici, drago mi je što sam danas ovdje kratko, što smo samo ručali zajedno da vidim gdje ste, da se još dodatno uvjerim kako ovo ima smisla i koristi. Hrvatsko i za vas. Nadam se da je bakalar valjao, da bi bar polja u pola ljudi jelo, jer smo se ubili dok smo ga nabavili u Zagrebu. A vama sretan Božić i zdrava Nova godina. Da budete zdravi i čitavi, da se vratite svojim kućama, a onda opet negdje dalje, jel? Nema iluzija, vojnički život je takav. Sretan Božić i živio. Hvala. Hvala. And who else operates this besides us? Sorry? Who else operates this vehicle? This vehicle is also operated by the Slovenian armed forces. Okay. Next we have... Samo da sjedete, samo idete. Da, da, da. Aha, malo lepija. Pa je. Ne, sad moramo čekati druge. Da, da, da. Možda iz ovo strane... Dođi, dođi. Sekundu. Druga mirovna misija, u sustavu sam od 2007. godine. Sretna sam što mogu sudjelovati u ovakvim misijama, jer je to stvarno dobro za razvoj karijere. Stigla je od djece iz Požege. Hvala dječici na tome. Divno je biti dio ovoga i da nas ipak neko sjeti u našoj državi. Pa, posao je posao i posao se mora odraditi profesionalno i vojnički. Također svima želim sretnu Novu godinu, sretan Božić, svima obilje, zdravlje i sve.